Jelena Karleuša, jedna od dvije velike hrvatske pjevačice, druga je Ceca, ali je na službenom putu pa ne dolazi u Hrvatsku, dok Karleuša puni recimo splitske dvorane do te mjere da više od pola onih koji su htjeli ući ostanu vani, koliko je omiljena. Ali Jelena Karleuša je u zadnje vrijeme osjetila nekakvu opasnost, pa je počela braniti Acu Vučića. Naime, kaže kako su Srbi ovakvi i onakvi i kako biraju Vučića, a sad ga odjednom napadaju, sad im odjednom ne valja, ništa im ne valja. Ukratko rečeno, Karleuša je napala opoziciju. Opozicija naravno da prosvjeduje, prvo zato što im je to poslanje, drugo zato što svi znamo što se dogodilo, zna i Karleuša, samo se očito pravi grbava. Naime, kad se dogodi stravično, neshvatljivo, nepojmljivo nasilje, da djeca počnu ubijati drugu djecu, to je nešto što jednostavno normalan ljudski mozak ne može podnijeti. Budući da je sve jasnije da Srbija klizi u nekakvu zemlju nasilja, glorifikacije, mafije, primitivizma najgore vrste, onda zapravo i nije čudo da se to događa. U tom svom istupu, ja mislim da je to bilo na nekakvoj televiziji, posebno se navrzla na glumce. Jer glumci, neki od njih, znamo Sergej Trifunović, Nikola Kojo i tako dalje, su među važnijima kada je riječ o organizaciji prosvjeda protiv Vučića. I ona kaže, zamislite vi, njihov ovaj Telekom, kako god se zvao, plaća razno razne filmove, serije, ne znam, kazališne predstave, svi u njima glume, svi se naplaćuju, a ruše Vučića. Tu se našla pogođena Ceca Bojković, koja je inače i davala neke neprilične izjave, ali sad je našla se pogođena jer se njezinu struku dira. Nešto je rekla u stilu mi nismo slugani politike, što bi onda trebalo značiti da Karleuša je. Ali Gorica Popović je nastupila puno pametnije. Ona je rekla Karleuši da je ona najobičniji šund i propagira šund od koje se njoj diže kosa na glavi. I rekla je nešto što podkapacitirani narodi u ovom dijelu svijeta nikako da shvate. Telekom nije imovina Ace Vučića, ni njegove stranke koja trenutno vlada, za 3 mjeseca možda uopće neće. Gorica Popović kaže, to je novac srpskog naroda. Naravno, ako je Telekom u vlasništvu Srbije, onda će sutra doći neko drugi, ali neće Telekom biti njegovo vlasništvo. I inače se piše da je sumnjivim malverzacijama Aca Vučić kupio medije tako što ih financira Telekom. Gorica je rekla još jednu stvar koja je vrlo zanimljiva. Ona je rekla, plaća li Karleuša uopće porez u Srbiji? Jer je lako moguće da i ona nekakvim marifetlucima poput ovih naših grbonogih nogometašića otišla na Djevičanske otoke gdje plaća Poreščić umjesto da ga plaća u Srbiji, ima vile s bazenima i slične stvari, pa onda može kako hoće. To je dakle bit stvari. Mi kao narodi moramo shvatiti da smo suvereni. Nema ničega u državi srpskoj, hrvatskoj, bilo kojoj, bez naroda. Kogod da radi, pogotovo u realnom sektoru, taj iz dana u dan puni narodni kazan. Ako puni narodni kazan, imaš školstvo, imaš zdravstvo, imaš socijalu, otvaraju se radna mjesta, kod nas nikakva radna mjesta, ali teoretski se otvaraju radna mjesta, to nije njihovo. To tko će biti premijer i predsjednik, to su trli brli priče. On je tu, proće mu mandat, možda na drugom mandatu neće biti ili trećem izabran, doviđenja, laku noć. Nisu oni vlasnici hrvatskog naroda ili bilo kojeg naroda svih tih državnih poduzeća. Što? Pa to bi onda ispalo da naš premijer je gazda, ne znam, HEP-a. Pa to su gluposti. To su stvari koje su prosto nevjerojatne. To pokazuje i podkapacitiranost da jedna zapopevaljka koja ima 600 kila PVC-a u sebi, dakle izgleda kao nekakav lik iz Blade Runnera, a neko normalna žena.
ona može biti netko ko drži lekcije nekom ko je ipak umjetnik, ko je završio školu glumačku. A ako završavaš glumačku školu, znači da si silom prilika bio prisiljen čitati drame, čitati knjige. Dakle, ti si iznimno obrazovan. Kako ćeš glumiti na pozornici ako nisi Šekspira pročitao? Karleuša, ako ga je pročitala, e pa ja ću se objesiti za najviši jarbol, gdje god ona odabere. I reći ću vam jednu stvar, evo ovi moji klinci, Mučačo kanal gdje sam gostovao, to je jedan od rijetkih kanala gdje nisu prebrisali moju emisiju nakon nastupa. Oni su doveli čovjeka koji je šef jazz orkestra u Zagrebu. Čovjek koji je završio akademiju, koji je završio trombon na toj akademiji. I nitko ne želi gledati tog džezera. Ali da dovedemo Mitra Mirića, Karleušu, Cecu, ja ne znam što se čeka. Cecu treba dovesti u Zagreb, jer ako Aca Lukas, koji ima problema s oštrim brašnom, policijom i tako dalje, može puniti dvorane u Zagrebu da baci šiglu pa da ne padne na tlo, onda Ceca mislim da bi 10 dana uzastopno punila zagrebačke dvorane, jer prosim lepe, mi smo Zagrebčanci, Purgeri, Austro-Ugori, pa kako nam ne bi bila draga Ceca Veličković, prosim lepe.